Svaka kategorija pitanja zapravo predstavlja jedan odvojeni direktorij u kojoj se pohranjuju pitanja da bi bila preglednije raspoređena. Za početak ću napraviti novi direktorij u kojoj ću pohranjivati svoja pitanja, a to ću napraviti tako da u lijevom izborniku pod baza pitanja odeberem opciju kategorije. Odeberem nadređenu kategoriju koja neko u ovom slučaju bude vrh, te zadajem ime svoje nove kategorije pitanja. Mogu dodati informaciju o kategoriji, u ovom slučaju to ću ostaviti prazno. Odabirem dodaj kategoriju. I to je to. Znači, moja kategorija pojavila se sad uz ove druge kategorije u bazi pitanja. Da bi dodao pojedino pitanje u tu kategoriju, u izborniku lijevo odabirem stavku pitanja. Zatim pod odaberite kategoriju biram pitanja za vježbu, svoju novu kategoriju koju sam napravio. I sada odabiram stvori novo pitanje. Moodle ima znatno više tipova pitanja od Hot Potatoes alata. U sklopu ove prezentacije obradit ćemo neke, ali ne sve od njih, a započet ćemo sa Započet ćemo sa pitanjem sa višestrukim odabirom. Znači, odabirem ovo pretposljednji tip, višestruki odabir. Odabirem nastavi. I na zaslonu se otvara sučelje za unos pitanja sa višestrukom odabirom. Svi tipovi pitanja u Moodle imaju u svome sučelju jako brojne opcije, od kojih većina u pravilu ostaje neiskorištena. Nužne za unos su samo one opcije koje su označene crvenim slovima, odnosno crvenim zvjezdicama. Znači, najprije zadajem naziv nekog pitanja, kojem ću poslije lakše prepoznati o kojem pitanju se ovdje radi. Neka je to primjerice glavni grad. Zatim unosim tekst samog pitanja. Među opcijama koje moram unijeti također su i zadani bodovi, znači koliko bodova u testu želim da ovo pitanje nosi. U ovom slučaju neka ostane jedan bod. Općenita povratna informacija se odnosi na povratnu informaciju koju će učenik dobiti bez obzira kako je odgovorio na ovo pitanje. Nju mogu, ali ne moram unijeti, a ono što je još dobro definirati je da li postoji samo jedan ili više točnih odgovora, da li želim da se redoslijed odgovora uvijek izmiješa, te kako su odgovori numerirani, A, B, C, 1, 2, 3, veliko A, veliko B, veliko C, ili bez numeriranja. Te nakon toga unosim pojedinačne odgovore. U svakom odgovoru, znači, također mogu urediti taj tekst odgovora, mogu ga podebljati, mogu urediti boje, mogu dodati uz odgovore i nekakve videomaterijale ili slike. U ovom slučaju ja ću u prostor za odgovor unijeti samo tekst. A ova rubrika za odgovor mi se ponavlja i uvijek ima isti oblik. Znači, odgovor 1, odgovor 2. Te osim samih odgovora, nužno mi je unijeti i ocjenu za svaki od odgovora. Znači, označit ću točan odgovor sa 100%. Da sam imao dva točna odgovora, mogao bi svakom dodijeliti po 50%, ili ako je jedan važniji i drugi manje važniji, onda jednom više postotak, drugom niži. U ovom slučaju imam samo jedan točan odgovor koji nosi 100%, a netočne odgovore mogu ili za njih dodijeliti ni jedan, odnosno 0%, ili mogu dodjeljivati nekakve negativne postotke, odnosno negativne bodove, da bi odvukao učenike od pogađanja.
Recimo mogu onda dodijeliti minus 50% za jedan i minus 50% za drugi netočni odgovor. Imam proizvoljan broj na raspolaganju ovih potencijalnih odgovora. Ako mi nije dosta pet prikazanih, mogu kliknuti ovo tri dodatnih praznih odgovora. I jasno to mogu kliknuti koliko god mi odgovora treba. Te onda još na raspolaganju mi je ovaj feedback, odnosno povratna informacija koja će se prikazati učeniku u ovisnosti o tome da li je točno ili netočno odgovorio na pitanje. Znači još jednom, kao i kod hot potato salate, vrijednost ove povratne informacije je u tome da ako možete predvidjeti zašto bi učenik odgovorio, odabrao neko od netočnih rješenja, onda mu možete ukazati da je to netočno i reći mu znači, gdje je pogriješio u razmišljenju. Ako će se pitanje smjeti u ispitu rješavati više puta, odnosno ako će se cijeli ispit smjeti rješavati više puta, onda mogu dodijeliti kazneni bod za svaki netočni pokušaj. Te na kraju još odabirem pohrani promjene.